Nakon festivalskih zbivanja ponovno smo u kinima. U njima još uvijek možete vidjeti francuski film Taxi 5 i uzbudljivi animirani film Nevjerojatna priča o divovskoj kruški. U današnjim Kokicama govorimo o Subverzi festivalu u Zagrebu te o filmskom festivalu u Cannesu, dok je u naša kina stigao još jedan naslov s ovogodišnjeg Berlinskog međunarodnog filmskog festivala. To je danski dugometražni animirani film Nevjerojatna priča o divovskoj kruški, koji se u Berlinu natjecao u programu Generation K+, namijenjenom radovima za najmlađu publiku. To je divovska kruška! Film je realiziran prema slikovnici Jakoba Martina Strida, a priča prati dvoje najboljih prijatelja, slona Sebastijana i mačku Prugicu, koji žive u primorskom mjestu Suncogradu. Njihovu mirnu svakodnevicu prekine iznenadni nestanak omiljenog gradonačelnika Džibija, a trak vodi do tajanstvenog otoka do kojeg će Sebastijan i Prugica u pratnji otkačenog profesora Glukoze morati stići u brodu u obliku divovske kruške. Spasiti Džibija! Dolazimo, Džibi! Što će ih sve na otoku dočekati, doznajte i vi zabavljajući se uz ovaj sjajni animirani film. Prepun uzbuđenja, film nam stiže sinkroniziran na hrvatski jezik i to uz glasove Frana Pocrnića, Darina Pavišića i Nikice Viličić.